Alpinist, snimatelj, redatelj, fotograf i pisac Stipe Božić. Rođen je u selu Zavojane između planina Biokovo i Sveti Mihovil. Ispenjao je tri najviše planine na svijetu i osvojio vrhove svih 7 kontinenta. Osim penjanja, spuštao se pod zemlju, ronio pod more. Od 1990. radi na Hrvatskoj televiziji. Autor je 50-ak dokumentaraca prikazanih na mnogim festivalima i svjetskim televizijama. Kad uskoro ispenje Mount Tairi na Antarktiku, postaće prvi čovjek koji je osvojio od 2 najviša vrha na svim kontinentima. Stipe, najveći uspjeh? Mount Everest. Najveći neuspjeh? Ah! Nemam ga! Najvažnija osoba? Moja žena. Dobro. Najčešća uzrečica? Šta mi je ovo sve trebalo? Najdraža poslovica? Uzdaj se u se i ono dalje. U svoje kljuse. U što vjeruješ, Stipe? Vjerujem u beskonačnu moć prirode. Što je ljubav? Voliti nekoga i biti voljen. Što je život? Život je kratak. A reci mi, ti si završio možda kakav prvi tečaj, znaš, ono, planinarski? I kad je to bilo? Alpinističku školu sam završio. A malo prije smo pričali kad se ti rodio. Kad sam se ja rodio? A nećemo reći. Znači, 68. 68. godine. Prije 36 godina, znači. Je. Početkom 70. godina plovio si kao pomorac. To je bio moj prvi posao. E? Nekako u to vrijeme nije bilo posla. I činilo mi se da je možda za mene tada najbolje otići na neki brod, a imao sam ideju, strašnu ideju. Bio sam otprilike, recimo, manje od godinu dana. I kad sam zaradio dobar novac, dobro, onda sam otišao u prvu butigu u Trstu i kupio sam cijelu alpinističku opremu. Kad dođeš pred neki vrh koji moraš osvojiti, ajde, što ti prvo padne na pamet? Što razmišljaš? Prvo mi padne na pamet da mi je to izazov i da ću uživat u tome što ću, recimo, snagom svojih mišića nešto savladat. Snagom svoje volje. Neki prevjes, neku pukotinu. To mi je ono ko nekakav rebus u neku ruku i uživancija za tijelo, za mišiće. A reci mi, kada ti je najteže pri uspone? Najteže je ipak na ovim najvišim vrhovima bilo. Everest i prvi put i drugi put, pa onda K2, drugi po visini vrh na svijetu, pa i Kanchenjenga. I na sva ta tri vrha je bila neka žrtva. Ali, znači, neki od mojih kolega je tamo ostao. Ali. I to je taki vrhovi, ono, sretan si ako se izvuče život tamo. Stipe, osvojio si mnoge vrhove, proputovao puno, puno kilometara. A što te sve tjeralo na to? To je najteže pitanje. Zašto? Jednom sam i napravio i film, zapravo prvi film sam napravio s tim naslovom. Ali ono, svaki čovjek u djetinjstvu ne zna zašto, a ono, zanima ga šta je tamo iza horizonta, šta kad se popne na neko brdo. A ja sam isto tako to slijedio i čini mi se da, evo, sad kad sam mnogo stariji, mi je drago što sam još uvijek u srži djeta i što me još uvijek vuče ono, za pogledat što je to iza horizonta daleko, posebice ako se radi ono dalekim prekomorskim kontinentima, zemljama i tako. Koja te kultura možda posebno onako općinila? Teško mi je reći, ali najviše sam bio u Nepalu. Najviše sam bio u kontaktu sa hinduistima i budistima i nekako najbolje to i poznajem. Mene fascinira recimo to kod budizma što svoje ciljeve nastoje postići miroljubivim putem. Tako recimo u njihovoj povijesti se zna da su oni zaposjeli, zapravo osvojili Tibet miroljubivim načinom nakon što je tamo vladala jedna ratoborna religija Bon u 6. stoljeća na ovamo. I to me fascinira. I, međutim,
U svakoj religiji, naravno, srž je gotovo ista, ono, ljude uči da budu bolji, dobri, da se ovi, ne svađaju između sebe. Ali, kako je religija malo i politika, onda se dogodi to što se događa. Što se događa tamo, da. Mount Everest. Najviša planina. Zavojane. Rodno selo. Split. Najljepše mjesto. More. Daljina. Vrlina. Pomoć drugima. Mana. Tvrdoglavost. Stipe, što su te planine naučile? Pa mogu kazati da su me naučile možda najviše životu u dolini. Jel? Da su me naučile ono da gotovo da nema prepreke koju ja ne bi mogao preći, riješiti u društvu, ne znam, u običnom životu. Jer kad je neki veliki problem ispred mene, uvijek se sjetim, pa to ti je ništa prema, ne znam, onoj situaciji kad sam morao zanoćit na 8000 metara sam, bez opreme za spavanje, negdje u dalekim Himalajama gdje si zrnce prašine. Marinero, ovdje tamo YouTube. Što su to, oznake neke, to su grafiti? Imena smjerova. Aha, imena smjerova. E, i sad, evo, ja ću ti pokazati recimo ovoga, kako ćeš probati. Prvo se uhvatiš tu, vidiš, zašto tu. Dobro. Staviš nogu tu, ja? Dobro. Onda tu imaš jednu rupicu, vidiš? I onda se uhvatiš tu. I onda gore, jel? Da. I tako ideš naprijed, jel? E. Razumiš? Ali imaš ti jedno 7 dana vremena. 7 dana? E. Ne. Mislim, kad bi imao 7 dana vremena, možda bi ovo uspio ponoviti. Znaš, a da vidimo tebe sada. Ma ne, zato kažem, možda bi uspio ponoviti jedno 7 dana. Nisi niti probao. Nisam uvježban. Možeš probati, jel? Nemam. Ne. Možeš probati. Dobro, to je što se tiče fizičke kondicije. E. A kako se ti psihički pripremaš? To mene zanima. Znaš šta? Vidiš, probaj ovo, probaj se popet pa ćeš vidjeti koja je to psiha, jel? E, pa zato me zanima. Jer ti kad se sad popneš gore 5 metri višlje, jel, onda ti i psiha radi, jel, koja je naravno u koordinaciji sa fizikom. Jel. Stipe, jedna od stvari na koju si posebno ponosan je Gorska služba spašavanja. Mi se nalazimo ovdje u službenim prostorijama. Službe spašavanja, heliodrom je vani. Reci mi, može telefon sad zazvoniti, jel? Može, iako sam ga stavio na tiho radi snimanja. Ja sam pročelnik stanice u Splitu i vrlo sam zadovoljan što imamo tim koji može za 10 minuta stići na ovo mjesto i helikopterom odletjeti bilo kamo i pomoći bilo kome ko treba pomoć u nevolji, recimo ako je slučajno slomio nešto u planini, pa čak i na moru, ako je neko izgubljen, treba ga podignuti sa morske površine i tako dalje. Ovdje u ovim ruksacima oprema se već nalazi spremna, ali tako? Evo, recimo, ja dođem ovako. Obuđen, iz grada. Iz grada, i tu je moja cijela oprema, znači kaciga, pojas, sve što mi treba za helikopter. I uzmem ovo, prvu pomoć i oblačimo se ako treba u helikopteru i idemo na lice mjesta. Primjerice, jednom smo odavde išli skroz do Istre. Jer tamo na jednom dalekovodu, zapravo na dalekovodna žica je zapela bila paraglajderka. Čehinja. I mi smo odavde, je bilo 50 i nešto minuta leta, možda i više do Istre. U helikopteru su dogovarali taktiku, kako ćemo je podignuti, je li možemo, dogovorili smo da se isključi struja u toj liniji i tako dalje, i to smo napravili. Kakav je to osjećaj ono spasiti naš život? Pa ja mislim kad znaš da je neko na rubu bio, a eto ti si ga spasio, odnosno ekipa koja... To je, za mene to krasan osjećaj. Pogotovo danas kad smo pretrpani sa razno raznim, ne znam, informacijama kako se okoristi ovaj nezakonito ovdje, onaj ovdje. A mi de facto trošimo naš novac, često, jel, da bi išli spasiti nekoga kojega niti ne znamo. Jel? To je krasan osjećaj. Ja mislim, neki kažu možda smo budale, ali ja mislim da sam ja po tome vrlo sretna budala.
ako jesi. Ti znaš što je strah? Ja znam što je strah. Ja znam dvije vrste straha. Znam onaj strah koji ti je prijatelj, s kojim hodaš pod ruku, zato jer te on upozorava da ne učiniš korak više. A znam i strah koji je neprijatelj, koji kad te obuzme, onda si ti nemoćan, onda si ono slab i taj će te ubiti. Jel? I sad razlikovat, zapravo razlučit koji, razumiš, koji će ti pomoć, to je velika stvar. Sreća ili sudbina? Sreća. Crno ili bijelo? Bijelo. Meso ili riba? Riba i meso. Janje ili vuk? Janje. Korisna laž ili beskorisna istina? Beskorisna istina. Vječnost ili konačnost? Konačnost.